Svakodnevno tisuće ljudi hodaju Stradunom, no malo tko zna kako je jedan od najvećih dubrovačkih problema njima ispod nogu. Problem, kao što vidite, koji eskalira zbog velikog broja turista u našem gradu. Mi se trudimo čistiti na vrijeme, koliko god možemo naše crpne stanice pravodobno reagirati. Ono što smo najavili da ćemo u narednom periodu do kraja ovoga mjeseca obaviti razgovor sa konzervatorskim odjelom i gledamo sanirati kanalizaciju stare gradske jezgre koja je u ovom trenutku najkritičnija točka grada Dubrovnika. Početak radova, ukoliko sve bude išlo po planu, neće trebati dugo čekati. Ako dobijemo pozitivno mišljenje na projektnu dokumentaciju, ono što smo najavili započeli bi s radovima početkom iduće godine. Samo izvođenje čišćenja kanalizacijskog sustava odvijaće se u više faza na više lokacija. Problem kanalizacije u povijesnoj jezgri grada je velik, davana su brojna rješenja. Zadnje rješenje koje je dala uprava vodovoda, to je rješenje otvaranja 5 lokacije na području Straduna, kroz koji će se napraviti čišćenje glavnog kanala, a to je otprilike jedno 70% problema koji grad sa kanalizacijom ima. Nakon glavnog kanala ni periferni dio sustava neće biti zanemaren i njega čeka prijeko potrebna sanacija. To je prvi korak, naravno čišćenje postojeće, ostaje drugi korak, to je čišćenje pokrajinskih kanala Klončina i treći korak je naravno više ne dovodi se u ovu situaciju koju imamo, a to je ugradnja mastolova po pojedinim ugostiteljskim objektima koji su realno najveći zagađivači sa svojim otpadnim vodama postojećeg kanalizacijskog sustava. Opterećenje za kanalizaciju u ovom stanju je i nadolazeći zimski festival, no grad ništa ne prepušta slučaju. Naravno, to nam je obaveza bila i prethodnih godina, to nije sad vezano uopće za ovo. Dakle, mora svaki taj ugostiteljski objekt imati način zbrinjavanja, dakle ugovoren odvoz tih štetnih ulja sa ovlaštenom tvrtkom. Dakle, to je bilo i prethodnih godina i budućih, ništa se tu sad neće promijeniti u odnosu na ovaj sad zahvat što dolazi. Budućnost je ono, a to je ugostiteljski objekti koji će morati imati mastolove i kroz njih onda zbrinjavati svoje otpadno ulje. Komunalni standard grada Dubrovnika je jedno od područja u kojem novu gradsku administraciju čeka puno posla.